U stihove himne slobodi, skupole gradskog zvonika spuštena je zastava Libertas, čime su svečano otvorene jubilarne 70. Dubrovačke ljetne igre. Čast izvijanja zastave pripala je dubrovačkim alpinistima Goranu Daldonu i Vlahu Mostahiniću. Znači, kakav je osjećaj spustiti se niz zvonik i zastavu Libertas objesiti na sam? Izvanredan u svakom slučaju. Prije spuštanja zastave, posebnu ulogu u otvaranju igara imala je Milka Podrug Kokotović, koja je za Dubrovnik rekla da je grad koji je svijet postao grad. Kada samo jedno vidiš, pogledaš, znaš da je to duša, opjevavaš, sanjaš i građanin si pravi za Dubrovnik. Na otvaranju igara, kao i zaslanica predsjednika vlade, bila je i ministrica kulture, inače Dubrovkinja Nina Obuljen-Koržinek. Jako mi se svidjelo otvaranje. Proveli su nas na neki način glumci kroz one neke možda i najupečatljivije momente povijesti Dubrovačkog kazališta. Uvijek je to emotivno i ta scena i prisjećanje na sve ono što smo gledali na igrama i naravno vrhunac sa himnom slobode, jako mi se svidjelo. Među političarima nije bilo nezadovoljnih otvaranjem. Ponosni smo na naše igre, na ovih 70 godina, na sve one koji su pridonosili i koji su stvarali te igre sve ove godine. Svaki put iznova se divim otvaranju igara. Meni osobno je bilo prekrasno. Ono što me se nekako najviše dojmilo u toj usporedbi Dubrovnika koji plovi je spuštanje zastave, tako da evo, to je zaista bilo božanstvo. Pa bilo je lijepo, meni je paralo da se igralo na sigurno, tradicija, linđo i na kraju ovaj spektakl sa zvonika, meni zaista bilo krasno. Samo otvorenje je proteklo u jednom zaista svečarskom ozračju. Čestitam cijelom vodstvu Dubrovačkih ljetnih igara i gradu Dubrovniku obljetničke igre. Poslali smo, ja mislim, jasne poruke kako je Tezoro nešto što nas zabrinjava, ali nešto što ćemo svi zajednički u budućnosti riješiti. Upravo je Tezoro bio u fokusu gradonačelnikovog govora s otvaranja igara. Gradonačelnik je u govoru tako kazao kako su i grad i svijet krenuli u jurnjavu za Tezorom i tako rekli dobro jutro kaosu. Upitali smo gradonačelnika u čemu je pronašao inspiraciju za svoj ovogodišnji govor. Aktualna situacija, dakle, svijet je očito krenuo u onom nekakvom užurbanom ritmu u kojemu zlato i novac su presudniji od kvalitete života i mi želimo stvari resetirati i vratiti ih nazad. Svečanim otvaranjem zadovoljna je i ravnateljica Dubrovačkih ljetnih igara Ivana Medo Bogdanović. Već nam ljudi čestitaju, prilaze sa komentarima da je bilo evropski, da je bilo svečano, da je bilo emotivno, da su im suze dolazile na oči, pogotovo na kraju kad je bila himna, orkestar je bio savršen, glumci. Evo, ne mogu stvarno, glupo je hvaliti sami sebe, ali evo, kao publika, mislim, bila sam oduševljena. Večer je završila grandioznim vatrometom, čime je proslavljen početak obljetničke festivalske sezone, koja u 46 dana brojnoj domaćoj i inozemnoj publici donosi više od 80 dramskih, glazbenih, plesnih, folklornih i drugih izvedbi.